Ja sam Friki, video si, danas snimamo kako se ovako vježba u različitim narodima. Prvo, hrvatsko normalno. Jebem ti maj. Malo skidaj sa. Hop. Nadalje, sad ide... koji ćemo sada? Može ruski, gospodine. A, ruski. Ruski ćemo na ovome. Čekaj, ovo je malo vježba bila. Sada ćemo crnogorski. To ćemo probati ovdje. Ma jebeš ti to, ja idem leći.